Kamo god idem, nalazim ljude koji komentiraju: ne mogu vjerovati kako vrijeme leti. Čini se da život tako brzo prolazi. Kažu mi, dani i mjeseci prolaze sve brže. Je li ovo fantazija ili stvarnost? Je li to naša mašta ili se nešto stvarno događa? Što smo stariji, čini se da vrijeme brže prolazi. Zašto je tako? Kad smo imali 5 godina, činilo nam se kao cijela vječnost dok smo nestrpljivo brojali dane do Božića. Osim toga, Sveto pismo govori o ubrzanju tempa života u Danijelu, što je proročka knjiga za posljednja vremena koju je Isus citirao. Posljednje nas poglavlje upozorava na nešto zanimljivo što će se dogoditi prije njegovog povratka. Mnogi će trčati amo tamo i znanje će se umnožiti. Čini li onaj koji mijenja vremena i godišnja doba nešto nadnaravno u ovim posljednjim danima? Bog je zaustavio sunce i mjesec na 24 sata kako bi promijenio bitku, super nabrijanog Iliju kako bi čudesno doveo bojna kola, suspendirao zakone prirode kada je Isus hodao po vodi, prošao kroz zid i pojavio se ispred svojih učenika koji su stigli čamcem. Također Sotona zna da je njegovo vrijeme kratko. Knjiga proroka Danijela nas također upozorava da će doći vrijeme nevolje kakvog nije bilo od kad je naroda do tada. Biblija uči da će povratak Isusa Krista na zemlji biti sličan porodu žene. Definitivno se ubrzava tempo jer se beba samo što nije rodila. Svakako je dobra vijest u ovim turbulentnim vremenima razmišljati o njegovom obećanom povratku dok iščekujemo blaženu nadu i pojavljivanje slave našeg velikog Boga i Spasitelja Isusa Krista koji se predao za nas. Postoje brojni znakovi koji upućuju na kraj vremena i njegov povratak. Kako se tempo za sve nas ubrzava, Biblija nam govori da budemo mudri. Psalmis moli: nauči nas dane naše brojati, da steknemo mudro srce. Apostol Petar nam je preneo ove božanski nadahnute opomene da razmislimo i provedemo ih u praksi kako bismo ubrzali dan Kristova povratka. U svojoj poslanici piše: jednoljubljeni ne smetnite s uma. Jedan je dan kod Gospodina kao 1000 godina, a 1000 godina kao jedan dan. Ne kasni Gospodin ispuniti obećanje kako ga neki sporim smatraju, nego je strpljiv prema vama jer neće da tko propadne, nego hoće da svi prispiju k obraćenju. Kao tad će doći dan Gospodnji u koji će nebesa trijeskom uminiti, počela se užarena raspasti, a zemlja i djela na njoj razotkriti. Kad se sve tako ima raspasti, kako li treba da se svi vi ističete u svetu življenju i pobožnosti, iščekujući i pospješujući dolazak dana Božjega u koji će se nebesa zapaljena raspasti i počela užarena rastaliti. Ta po obećanju njegovu iščekujemo nova nebesa i zemlju novu gdje pravednost prebiva. Zato ljubljeni, dok to iščekujete, uznastojte da mu budete neokaljani i besprijekorni u miru. Osjećate li i vi da vam vrijeme brže prolazi? Ostavite nam like ili komentar, a do sljedećeg videa Bog vas sve blagoslovio.